presuda je dakle potvrđena u slučaju male Medine, pa evo, kakav vaš komentar, ko će snositi odgovornost i kako će biti sankcionirano u političkom smislu? Što se tiče presude Europskog suda za ljudska prava, dakle prvo ja želim još jedan put izraziti žaljenje što je mala Medina poginula, što je poginula na taj način i što se sve ta velika tragedija uopće dogodila. Vrlo je jasno da je ova presuda individualnog karaktera, da ona ne govori o bilo kakvom sistemskom ili strukturnom problemu koji bi se odnosio na vlast Republike Hrvatske. Stav vlade može biti jedan jedini, a to je provesti presudu, i organizirati da domaća tijela provedu sve što ta presuda nalaže kako bismo utvrdili koji su razlozi da je do te tragedije došlo. Hvala vam, to bi bilo sve za dalje. Hvala vam. Ja ne mogu živjeti. Mislim da je on već sam na to odgovorio danas. Ovo je u krajnjoj liniji bila samo još jedna odluka suda vezana za prvu presudu. Nije se pozicija promijenila. Hvala vam, to bi bilo sve. Hvala vam. Hvala vam. Vezano za situaciju u Splitu, odnosno vas. Ne znam, nisam to pratio danas. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Sa kolegom iz regije bile tu i premijerka Srbije, da ste sa što razgovarali, da ste sa gospodinom Dodikom susreli. Pitanje je, gospodin Sjantar je poslao u poruku da bi Srbija, parafrazirajući, trebala dobiti zapravo ući u EU, posle Hercegovina dobiti kandidatski status. Kako to komentarišete, kakav je stav Hrvatske po tome? Što se tiče razgovora sa svim najvišim dužnosnicima koji su bili ovdje, naravno da sam s njima razgovarao i sa gospodinom Tegeltijom, predsjedateljem vijeća ministara, sa mađarskim ministrom vanjskih poslova koji je ovdje bio u svojstvu zemlje partnera, sa srpskom premijerkom gospodinom Brnabić, sa gospodinom Dodikom, članom predsjedništva. Razgovarali smo vrlo kratko i neformalno jer nismo imali vremena za prave bilateralne sastanke o pitanjima koje su od zajedničkog interesa. Jednima sam čestitao na izbornim pobjedama, gospodinu Sjartu i gospođi Brnabić. Sa gospodinom Dodikom razgovarao sam o situaciji u Bosni i Hercegovini, isto tako o povezivanju u prometnom infrastrukturnom smislu, o energetskim pitanjima, o Hrvatima na teritoriju Republike Srpske, o htjenjima i mojoj podršci koju vlada daje biskupu Komarici i glede samostana, koji bi trebali riješiti određena imovinsko-pravna pitanja kako bi taj samostalno u budućnosti bio jedan evropski centar, centar okupljanja, centar dijaloga, centar mira i znanja, ali isto tako i uopće položaja Hrvata koji danas žive na teritoriju Republike Srpske. A ujedno smo razgovarali i o energetskoj suradnji, primjerice o hidroelektrani Dubrovnik 2, za koju smatramo da je od strateškog interesa i za koju je Hrvatska zainteresirana, i zamolit ćemo da razgovore na tu temu nastave naši ministri energetike, da se s time bavi i Hrvatska elektroprivreda, jer u ovim novim strateškim okolnostima smatramo da moramo napraviti sve napore da osiguramo dovoljno električne energije i za naše gospodarske subjekte, a onda ako to može pomoći gospodarskim subjektima u Bosni i Hercegovini, naravno da ćemo tražiti zajednička rješenja. Zaboravio sam to. Što se tiče Sjarta i stava Mađarske, on je jasan, oni su imali onaj papir od 7 točaka gdje oni podržavaju članstvo Srbije u Europskoj uniji, stav Hrvatske je jasan, sve države jugoistoka Europe trebaju postati članice Europske unije, da bi se to dogodilo treba ispuniti kriterije. Mi smo godinama pregovarali, ispunjavali brojne kriterije da bi postali članica. Jednom kad se to dogodi nama će biti drago, a Hrvatska će svim našim susjedima, savjetima, iskustvom, transferom znanja pomoći u tom procesu na maksimalno kvalitetan način, a naročito Bosni i Hercegovini. Rekonstrukcija vlade, koliko je realno da dobijemo nekakav okvir ili obris do kraja ovoga tjedna? Nema ništa dodati u odnosu na jučerašnju presu u HDZ-u Hrvatske. Hvala vam. Ovo je vrijedno čekati, ne znam. Ne znam, tu sam danas, nemamo ništa već drugo. Možete li možda imali su karticu ovog ministra? Da, hvala vam. Nisam vi kao premijer mogli brzi toliko raditi. Ne, neću komentirati jer nisam ni vidio. Hvala vam. Jedno rukovanje na kraj i možemo ići.